krila anđela. Poštovani slušatelji, dobar vam dan na početku ovotjedne emisije Krila Anđela u programu Podravskog radija. Danas ćemo u emisiji govoriti o radionicama kluba Naši Anđeli udruge Latice iz Koprivnice koje su namijenjene djeci s intelektualnim teškoćama tijekom ljetnih mjeseci. Više o tome reći će nam predsjednica udruge Latice Nevenka Fuchs koja je s nama. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim slušateljima. Kao što smo rekli, današnja tema naše emisije su te ljetne radionice za djecu s intelektualnim teškoćama. Od kada do kada su se provodile radionice? Da, kao svako ljeto, mi smo krenuli ovo ljeto sa ljetnim radionicama za naše anđele, odnosno za djecu školske dobi koja nakon škole ostaju kod kuće. Tako da čim je škola završila, mi smo idući tjedan, to je već bio, mislim da je to bio kraj lipnja, 29.6. mislim da smo krenuli sa prvom radionicom. Sad smo pri završetku, završavamo te ljetne radionice, ljeto je dolazi kraju. Ove godine nam je čak bilo 20 djece uključeno u te ljetne radionice, tako da moram reći da svake godine se taj broj povećava od skromnih nekih 10 pred kojih par 5 godina. Evo, došli smo do broja 20, čak 20 djece koja polazi te ljetne radionice. Evo, rekli ste nam koliko je djece to sudjelovalo, to je baš bilo upravo moje sljedeće pitanje. Koliko je radionica odrađeno, što ste radili sve? Djeci se pristupalo individualno, obzirom da su djeca s teškoćama u razvoju i širok spektar njihovih potreba postoji. Znači, od kreative, od socijalizacije, komunikacije, radili smo neke izlete, jer obzirom u prostoru kojem to provodimo, koji je relativno skučen, tu smo isto morali na neki način odrediti koliko djece na dan možemo primiti zbog, naravno, epidemioloških mjera koje smo se morali pridržavati, tako da smo organizirali razne izlete da se čim bolje djeci osigura čim ljepši period tih ljetnih praznika. Svima nama su ljetni praznici u nekom lijepom sjećanju, tako da smo nastojali i da naša djeca isto iskuse taj dio, da stvarno uživaju. Tu sam moram zahvaliti našim dragim volonterima. Ove godine smo imali 12 volontera koji se svakodnevno uključivali u rad sa našim korisnicima uz naše zaposlene cure. Tu su naravno uskakali volonteri, jer kažem, to su djeca s teškoćama koja zahtijevaju individualan pristup, tako da smo na neki način radili jedan na jedan. Koliko je volontera bilo uključeno u provođenje radionica? 12 volontera, znači odrađeno je 145 sati, 3 zaposlena, tako da nastojali smo stvarno da to super funkcionira. I evo, ove godine smo povećali 5 puta na tjedan, do sada je bilo 3 puta na tjedan, ali baš iz tog razloga što smo morali grupe smanjiti, da opet to djeci ne uskratimo, onda smo povećali tako da su se radionice odvijale svaki dan u tjednu. Dakle, veliki je to obim posla koji ste vi odradili, koji zapravo odrađujete s djecom. Jeste li se na te radionice, znači tematike radionice, se odlučili na njih zato što su to djeca tražila, ili postoji neki drugi razlog zašto su baš teme bile te koje ste nam naveli? Znači, to su djeca školske dobi i prema njima smo i prilagodili, znači, te radionice. Osim djece, naravno, imamo i ove velike klubaše iznad 21. godine, ali oni opet imaju neke druge vrste radionica. Ovo su baš teme bile prilagođene, znači, djeci, gdje se više išlo na njihovu senzoriku, na motoriku, na razvijanje te fine motorike, na komunikaciju, na razvoj govora i na taj način smo s njima organizirali te radionice. Uh-huh. Rekli ste nam da gotovo svima ovi ljetni praznici ostaje u lijepim sjećanjima. Zašto je važno da se s djecom i dalje nastavi raditi tijekom ljeta, osobito s ovom skupinom djece? Pa to je vrlo važno, zato jer su oni djeca koji sva druga. Znači, oni žude za društvom, za prijateljima, za socijalizacijom. Jednostavno je nedopustivo da i mi kao roditelji dozvolimo da naše djeca nakon što se završi škola, da nam djeca ostanu izolirana, bez
bez prijatelja, mislim, na neki način u biti ovo je korona koja je nas je dovela u situaciju gdje moramo na neki način reorganizirati naše živote i naša shvaćanja. Zamislimo se samo ono vrijeme kad smo bili samo zatvoreni i gdje nismo mogli komunicirati smo mogli preko telefona, ali gdje se nismo mogli družiti sa svojim prijateljima, kumovima i ono što je kod nas na neki način tradicija. Znači, to što smo mi iskusili kroz tih par mjeseca, ta djeca su iskušavala dok nismo organizirali te radionice konstantno. Znači, oni su bili izolirani ta dva mjeseca od praktički od svojih društva. Jedino ako su roditelji tu djecu odvodili k svojim prijateljima, ali to nije to. Znači, djeca zahtijevaju društvo svoje generacije, znači svoje društvo zahtijevaju. I zbog tog razloga smo i pokrenuli to, zato jer je stvarno nedopustivo da naša djeca za vrijeme ljetnih praznika budu zaboravljena na neki način od institucija, od svega. A institucije ih naravno zaboravljaju jer one odrade svoj posao koji je, a to je za vrijeme škole i dalje ta djeca u biti su ostavljena na brigu svojih roditelja. E sad, ukoliko su roditelji u mogućnosti da se bave s djecom, to je u redu. Neki roditelji rade, neki roditelji imaju problem zbrinuti dijete ukoliko je ono doma, a nema organizirani boravak, a roditelj radi. Znači, to je tako da smo i počeli iz tog razloga u udruzi baš provoditi te radionice koje su se, evo, stvarno pokazale super, jer iz godine u godinu imamo povećani broj članova. Lijepo je to čuti da i oni imaju svoje aktivnosti tijekom ljeta. Spomenuli ste i epidemiološke uvjete koje ste morali poštovati tijekom odrađivanja ovih radionica, pa vas moramo pitati kako ste to organizirali, koje ste uvjete morali ispoštovati. Pa naravno, uz to da smo obavijestili roditelje da ne dovode dijete ukoliko ima temperaturu, mjerila se temperatura prilikom dolaska, roditelji nisu ulazili u sam prostor djece. Smanjili smo broj djece tako da u prostoru u kojem su boravila djeca nisu bili blizu. To su djeca koja su i u kolicima, tako da smo na neki način tu mogli odreagirati da su djeca bila na određenoj udaljenosti jedno od drugoga. Ono dijete koje nije bilo u kolicima, s time se opet ili bavio volonter ili zaposlenik. Velim, uz mjerenje temperature, uz te mjere neke predostrožnosti, druge u biti pranje ruku naravno i sve ono što uključuje u to, to smo provodili, što u biti se i nastavlja sada u idućoj školskoj godini. Sada kada smo čuli te epidemiološke uvjete, rekli ste nam da ste pri kraju svojih radionica, je li tako, koliko ih je još preostalo? Pa evo, u biti mi smo završili sa tim radionicama, ovaj tjedan sada moramo ostaviti prostor prazan, tako da se može napraviti generalno čišćenje i pripreme za školu, tako da smo im dali jedan period gdje će ipak morati biti doma, di se mogu prostori prilagoditi, odnosno generalno to je uvijek na neki način generalno čišćenje prije iduće školske godine. Tako da ova dva tjedna su nam sada klinci budu doma. Dakle, odradili ste radionicu, osim toga, evo, vidjeli smo da ste i odradili sjednicu, neki kratki osvrt. Da, imali smo sjednicu, redovnu skupštinu, gdje smo izvijestili naše članove o radu udruge, podnijeli smo izvještaj za 2019. godinu i naravno operativni plan koji je već u sredini godine. Pokazali smo, znači prikazali roditeljima plan što udruga planira raditi sve ove godine. Naravno, donijeli smo novi strateški plan 2020-2024. godina, uz osvrt naravno o problemima s kojima se susrećemo u udruzi. Informirali smo, znači, roditelje u fazi gdje smo sa prostorom i sa problemima najveći gorući u biti problem nam je taj da nam članstvo stvarno iz mjeseca u mjesec raste, a mi praktički moramo grupe smanjivati zbog epidemioloških mjera i to nam je najveći problem, da više ne možemo osigurati svakodnevne aktivnosti svim članovima. Znači, svi članovi ne mogu dolaziti svaki dan u klub i to nam je stvarno najteže palo. Ali evo, zbog tih mjera jednostavno nismo u mogućnosti zbog prostora to organizirati, tako da nam je taj u biti gorući problem da čim prije osposobimo novi prostor i da se onda možemo normalno početi baviti djecom i da oni imaju normalne svakodnevne radne aktivnosti.
Vjerujem da ćemo o ovoj tematici pričati u skorijoj nekoj budućnosti, s obzirom da su nam, da nam je ova epidemija koja nam stvara probleme još uvijek aktualna i vjerujem da će biti neko vrijeme. Evo, mi smo na kraju naše emisije, doznali smo sve o vašim radionicama koje su organizirali za djecu u tijekom ljeta. Imate li još nešto dodati za kraj? Pa evo ništa, evo, pratite rad naše udruge i dalje i do skorog slušanja. Gospođo Fuchs, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala. Poštovani slušatelji, stigli smo na kraj naše ovotjedne emisije Krila Anđela u programu Podravskog radija, u kojoj nas je predsjednica udruge Latice Nevenka Fuchs upoznala s ljetnim radionicama kluba Naši Anđeli, koja su namijenjena djeci s intelektualnim teškoćama. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav! Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Krila Anđela. Najbolji, najslušaniji, uvijek uz vas, Podravski radio.